smo razgovarali o tome s predstavnicima parlamentarne većine. Izražena je njihova spremnost, podrška. Jasan, jedinstven stav, principijelan, kao što je to isto tako bilo kada je Hrvatska 2009. godine pristupila NATO savezu. Naravno, kada, ukoliko i kada ta tema dođe na dnevni red Hrvatskog sabora, u smislu ratifikacije samog sporazuma, procedura je tu vrlo jednostavna. Ona ide preko naših veleposlanika, stalnih predstavnika, kada naravno kada prođe internu proceduru u tim zemljama. Ona se dostavlja vladi. Vlada predlaže zakon o ratifikaciji sporazuma Hrvatskom saboru, a sabor onda običnom većinom donosi o tome svoju odluku. Naravno da Hrvatska prepoznaje važnost Finske i Švedske kao zemlje visoko razvijene kada je u pitanju vladavina prava, demokracija, visoki standardi uživanja ljudskih prava, i mislim da njihovo članstvo u NATO savezu će pridonijeti jačanju naše obrane, naše kolektivne sigurnosti, a naravno i sigurnosti Republike Hrvatske kao odgovorne članice NATO saveza. Danas smo ponovno čuli teze koje je iznio predsjednik države, da bi navodno trebalo staviti veto na proširenje NATO-a. Naravno da te teze ponovno nanose veliku štetu, vanjsku političku štetu Hrvatskoj, sramote nas u međunarodnoj zajednici, a naravno budući da se dovodi u izravnu vezu i pitanje rješavanja položaja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, također štete i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Vrlo smo začuđeni i zapravo zgroženi rječnikom, vokabularom i izdajnik koji je zapravo rijetko se može čuti u nekom vokabularu demokratskih zemalja. Mogu vam reći da se on pojavljivao od 45. godine, kada su svi hrvatski patrioti za onu vlast bili vele izdajnici, a onda to predsjednik dokazuje na način koji se tako ne čuje, da će kao đavao progoniti svaku grešnu dušu i tako dalje, što je nečuveno, dakle, predsjednik, dakle, progoniti legalno i legitimno izabrane predstavnike u Hrvatskom saboru, znači što govori o autoritarnosti, autokratskoj vladavini koja opet posjeća na ono bivše vrijeme. To nanosi nama strašno veliku štetu, dakle, i tu se predsjednik ponaša kao milicajac 45. godine koji je ulazio u crkve i istjerivao ljude iz crkvi samo zbog toga što su bili vjernici. To je neviđeno. To su velike štete kojima se srozala reputacija i vjerodostojnost Hrvatske i kojima se u očima međunarodne zajednice stvara percepcija Hrvatske kao incidentne države, budući da to izjavljuje predsjednik države. Prije, evo, godinu dana predsjednik Milanović otkrio je Hrvate u Bosni i Hercegovini i sada se nudi kao spasitelj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a dok je bio predsjednik vlade, imao je ministricu koja je tvrdila, govorila da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, govorila je o građanskoj državi, a on zapravo zajedno sa gospodinom Komšićem 2010. godine, ne 2006. nego drugi put, tada je mogao on ispoznati zapravo možda grešku, ali nije, nego je snažno zapravo podržavao građansku državu, građanski koncept Bosne i Hercegovine i nije zapravo uopće prepoznavao potrebe Hrvata u Bosni i Hercegovini, nego se baš u tim ključnim trenucima
ponašao kao izdajnik, izdajnik prevarant, a u trenucima kada je trebalo upravo tada se založiti snažno za ravnopravnost Hrvata i za promjenu izbornog zakona koji je narušavao jednakopravnost, ravnopravnost u izbornom procesu. Ovim izjavama predsjednik Milanović ničim ne pridonosi poboljšanju položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini, nego pomaže da se baš zbog njegovih i proruskih stavova, sad smo vidjeli kako relativizira, još uvijek je ustrajan u tome, situaciju u Ukrajini, znači mi imamo cijeli demokratski svijet, zapadni svijet, je optužio brutalnu rusku agresiju, a on još uvijek podržava zapravo Rusiju, a čini se da jedino je Rusija protiv i proširenja NATO-a na ove dvije neutralne zemlje, Finsku i Švedsku, ide tomu u prilog, kao i njegovi saveznici. Evo, vidjeli smo u Saboru stranka Most. Ovime se Hrvati zapravo čini nanosi velika šteta, jer ih se marginalizira i stigmatizira na međunarodnoj razini. Čini točno ono što žele zapravo oni koji naglasavaju Hrvate u Bosni i Hercegovini. A ova vlada, hrvatska vlada na čelu s Andrejem Plenkovićem, jedina je radila strpljivo, snažno, jedina je u svim procesima, najprije u prvom procesu osvješćivanja problema u Bosni i Hercegovini, a kasnije i stavljanja rasprave o Bosni i Hercegovini smo uspjeli zaokupiti pozornost u pažnju međunarodnoj zajednici. Naravno da je taj proces dugačak. A on zapravo, predsjednik Milanović, nije učinio ništa. Je li ga ikada tko pitao što je učinio, s kim je razgovarao, kome je poslao pismo, s kim se susreo? On čak je i priznao sam da ga je zvao finski predsjednik i da nije mu odgovorio, nije htio dignuti slušalicu. I da je čovjek završio u bolnici. Naravno da je onda mene zvao ministar vanjskih poslova. Tako da, kada govorimo o tome, onda tko će baš predsjednik Milanović, koji ja poštujem instituciju predsjednika države, ali ovo što radi Hrvatskoj, radi jednu veliku neprocjenjivu štetu, a mi svaki dan moramo koristiti situaciju razgovora s našim sugovornicima i peglati sve ono što je on izgovorio, kako bismo govorili zapravo da to nije ta Hrvatska, da je Hrvatska evropska Hrvatska, pronatovska Hrvatska i da sve da je preuzela one vrijednosti, evropske vrijednosti koje mi snažno podržavamo i respektiramo. Tako da bitno je ono da javnost zna da je ovo aktivni rad na rušenje Hrvatske, na vlade, i sve ono što je zapravo hrvatska vlada učinila do sada. Mi ćemo se snažno politički i svim pravnim sredstvima naravno tome oduprijeti. Hvala lijepo.